Srdačan pozdrav i dobrodošli u novo izdanje emisije Iz srca Europe iz Brisela. Tema današnje emisije je uloga mladih političara na lokalnoj i europskoj razini. Ja sam Alen Legović. U otvorenom studiju Europskog parlamenta srdačno pozdravljam hrvatskog zastupnika Karla Resslera te njegove goste u Briselu, a i naše goste u studiju. U prvom dijelu emisije to su Ivica Rakušić, zamjenik gradonačelnika Solina, zatim Tomislav Okroša, načelnik općine Dubrava i Sanda Livija Maduna, vijećnica u gradskoj skupštini Slavonskog Broda. Dobro nam došli. A isto tako u drugom dijelu emisije imat ćemo još gosta, a to će biti Berislav Androš, načelnik općine Sopje, i Dalibor Bišćan, gradonačelnik Hrvatske Kostajnice, i ponovo s nama će biti i Sanda Livija Maduna, vijećnica u gradskoj skupštini Slavonskog Broda. Odmah na početku i prvo pitanje zastupniku Karlu Ressleru, domaćinu posjetitelja iz Hrvatske. Kako javnost u Hrvatskoj, ali i u Europi, odgovarati na pitanje? Koja je najvažnija uloga mladih političara na lokalnoj, nacionalnoj i europskoj razini? Naša glavna poruka je uvijek bila vrlo jasna, a to je da su lokalna, nacionalna i europska razina jednostavno neodvojivo povezane. U današnjem svijetu u kojem, pogotovo unutar Europe, svjedočimo zaista brojnim društvenim, demografskim, tehnološkim promjenama, mislim da je potpuno jasno da su upravo mladi taj faktor koji možda mogu najviše pomoći tome da idemo u korak sa vremenom. To je posebno očito u Hrvatskoj, a upravo ovi ljudi koji su danas s nama ovdje, ali zapravo svi koji borave u prvom posjetu koji je organizirao moj ured ovdje u Briselu, zapravo sa svojim dosadašnjim radom, sa svojim znanjem na lokalnim razinama, na županijskim razinama, ali isto tako i na nacionalnoj razini, jednostavno pokazuju da je mladost i da je ta energija nešto što je potrebno kao element u cjelokupnom našem radu, da je jednostavno uvijek dobro dođe u kombinaciji, jasno, sa jednim iskustvom, ali nekako glavna naša poruka mora biti da su mladi diljem Hrvatske bitni i da je zato itekako potrebno dati priliku onima koji su se svojim dosadašnjim radom dokazali. Idemo i do vaših i naših gostiju u studiju. Zamjenik gradonačelnika Solina Ivice Rakušića te vijećnici u gradskoj skupštini Slavonskog Broda Sandi Liviji Maduni. Čuli smo što je rekao europski zastupnik Karlo Ressler, a kako vi vidite i živite ulogu mladih političara na lokalnoj razini? Pa evo, prije svega želim istaknuti da je na nama mladim političarima izuzetno velika odgovornost. Privilegija je danas biti ovdje i poznavati ove izuzetne mlade ljude. Međutim, odgovornost je velika iz razloga što zapravo svojim primjerom moramo pokazati kako jedan mladi političar treba razmišljati. Prati se što jedan mladi političar izjavljuje, koje argumente koristi, i jednostavno danas nije jednostavno biti mladi političar, ali važno je da se mladi ljudi uključe u politiku iz razloga što izuzetno puno mladih ljudi ima koji imaju znanja, volje i energije, i zapravo je to njihov kapital na kojem trebaju graditi dobre temelje koji će iza njih ostaviti neizbrisiv trag. Isto tako želim naglasiti da zapravo mi mladi na najbolji način možemo zastupati interese mladih ljudi, jer tko bolje razumije što mladi ljudi žele, što očekuju, nego upravo mi mladi ljudi. Ponavljam, bitno je da se mladi ljudi uključe u politiku, jer na taj način mogu i artikulirati svoje stavove i mišljenje, i sva svoja znanja, ideje mogu implementirati u rad političke stranke, što je izuzetno važno. Hvala. A kako glasi odgovor mladog političara iz Solina? Evo, Solin ima tu jednu specifičnost što, za razliku od većine gradova i općina u Republici Hrvatskoj, mi nemamo problema
sa demografijom. Imamo svake godine pozitivan prirodni prirast, svake godine sve veći broj ljudi se useljava nego što se iseljava. Tako da imamo jako mladu strukturu stanovništva i nekako je onda i logično da imamo, evo, i mene kao mladog gradonačelnika, imamo puno mladih gradskih vijećnika, tako da evo, možemo biti jedan pozitivan primjer u Republici Hrvatskoj. Mislim da mladi, kao što je kolegica rekla, jako puno mogu dati, jer definitivno postoji jedan disbalans između tehnološkog progresa i starijih kolega koji ga možda ne mogu pratiti, koji možda nisu dovoljno informatički pismeni, koji ne prepoznaju taj galopirajući trend gdje neki poslovi nestaju rapidno, neki drugi se pojavljuju. I upravo tu je uloga mladih detektirati takve stvari i dovoljno ih dobro prezentirati i artikulirati. Hvala mladom političaru Solina. Mladi su pokazali da itekako mogu imati glas koji se može čuti i nadaleko, a zato imamo i nekoliko europskih i svjetskih primjera. No kako je to u Hrvatskoj? Koliko vas u vašem radu kao mlade političare uzimaju ozbiljno? Kako se možete zapravo izboriti za pošteni jednaki tretman sa političarima srednjih i starijih godina? Pitamo to načelnika općine Dubrava Tomislava Okrušu. U općini Dubrava je prije mene bilo nekoliko načelnika, starih iskusnijih od mene, i evo, kad sam dobio priliku sa 28 godina kandidirati se za načelnika, objeručke sam prihvatio i na izborima građani su nam dali povjerenje. Ono što me posebno raduje je da su iskusni stariji kolege ovdje uvijek bili kao velika podrška meni kao mlađem načelniku i svojim savjetom, svojim sugestijom definitivno zajedno kreiramo politiku. Kod nas u općini Dubrava na samom istoku Zagrebačke županije je primetan jedan trend gdje mladi ljudi zbog blizine Zagreba imaju priliku za bolje i kvalitetnije zaposlenje, a isto tako mogu uživati u ljepotama prekrasnog krajolika. Što bih posebno naglasio je da mlade treba ohrabrivati da uđu u politiku, da se bave i da svojom energijom i entuzijazmom koje mi definitivno posjedujemo doprinosimo zajedno razvitku cijele Republike Hrvatske. Dakle, ono što mladi zasigurno donose, to je taj entuzijazam. Gospodine Ressler, u Europskom ste parlamentu sada već nekoliko mjeseci. Kako ste primljeni kao mladi zastupnik u parlamentu općenito, a kako u Europskoj pučkoj stranci? Dobar dio svojih kolega, koji su isto tako pripadnici nekako naše generacije, poznavao sam i od prije, pogotovo kolege iz Mladeži Europske pučke stranke. Međutim, sada je jasno da u ovim novim okolnostima često sjednemo zajedno, prokomentiramo kakva je to naša perspektiva, što mislimo da nas je pozitivno iznenadilo, što malo manje, ali nekako sam uvjeren u to da se najbolje dokazujemo sa svojim radom i da neovisno o godinama je ono što nekako svakog od nas izdvaja. Je znanje, je angažman i nekakva energija u koju ulažemo u sve ono čime se bavimo. Bio sam baš prije nekoliko dana u Beču gdje su se održavali prijevremeni izbori u Austriji i gdje je upravo jedna takva priča, jedna nova priča Sebastiana Kurca koji je kao mlad političar uspio, dakle, na neki način rebrandirati svoju stranku, koji je uspio, dakle, napraviti te promjene koje su potrebne, modernizirati svoje djelovanje, ali isto tako ostati čvrsto utemeljen na onim vrijednostima koje je ta stranka imala i ranije. I prije nego nastavimo sa ostalim gostima, još kratko pitanje za naše goste prvog dijela emisije. Koja je vaša poruka mladima koji možda razmišljaju angažirati se u politici i javnom životu općine, grada ili županije? I možda još pitanje, što očekujete prije svega od naših mladih europskih zastupnika iz Hrvatske po pitanju vas mladih? Poruka moja mladima uvijek ista. Dakle, nije dovoljno samo kritizirati, stati sa strane, a ne nuditi rješenja. Dakle, treba se involvirati. Bilo to politički, društveno, bilo kako. Tako da, evo, mislim da je to upravo nešto što trebamo uvijek naglašavati i mislim kako je potrebno poslati poruku mladima da trebaju biti izvrsni, trebaju biti najbolji. Jer nas ima zaista malo, 4 milijuna ljudi. Mi ne možemo sebi dozvoliti biti loši od drugih. Čak ne možemo dozvoliti sebi biti jednako dobri. Mi moramo biti bolji od drugih kako bi kompenzirali evo, to što možda nismo, što nemamo toliko puno stanovnika. Tako da, evo, poruka je uključite se, dajte svoje znanje, svoju energiju, svoj entuzijazam i jedino tako možemo ići naprijed. Čuli smo poruku iz Solina. Koja je poruka iz Dubrave?
Poruka je isto kao što je rekao i kolega iz Solina. Mladi se trebaju školovati, znanje je moć. Kada posjeduješ znanje, to ti nitko ne može oduzeti. Paralelno sa školovanjem smatram da bi se mladi trebali što ranije uključiti, zainteresirati za politiku i krenuti kreirati politike kako lokalne razine, pa evo do sjajnih primjera europske politike. I kratka poruka iz Slavonije. Evo, ja bih stavila naglasak na odgovornosti. Bitno je da osjetimo odgovornost prema društvu, ali i odgovornost prema sebi, te iz tog razloga uključimo se u rad političkih stranaka, jer na taj način možemo pridonijeti našoj zajednici. Zahvaljujem našim gostima. U prvom dijelu emisije bili su to Ivica Rakušić, zamjenik gradonačelnika Solina, te Tomislav Okroša, načelnik općine Dubrava. A sada pozdravljam Berislava Androša, načelnika općine Sopje, i Dalibora Bišćana, gradonačelnika Hrvatske Kostajnice. I naravno s nama u studiju pozdravljam još jednom i hrvatskog zastupnika Karla Reslera, vijećnicu Sandu Liviju Madunu. Gospodine Resler, čuli smo od vaših kolega iz Hrvatske u kakvoj se situaciji zapravo nalaze mladi političari, kakav je interes mladih za politiku i javni angažman. Kakva su zapravo vaše iskustva i možete li podijeliti s našim gledateljima, postoje li potrebna predznanja i vještine da bi se mladi počeli baviti politikom? Pa po meni je prvi preduvjet svakako volja. Dakle, svi ovi mladi ljudi koji su sa svojim znanjem uložili ga u poboljšanje svojih zajednica, prije svega su imali snažnu volju da se angažiraju i da riješe probleme koje svuda postoje. Bez obzira radi li se o lokalnoj, nacionalnoj ili europskoj razini, i mislim da je to onaj prvi ključni, da tako kažem, sastojak koji svakog od tih mladih izvrsnih ljudi razlikuje od nekoga tko to možda nije spreman učiniti. U studiju s nama u drugom dijelu je Berislav Androš, načelnik općine Sopje. Gospodin Androš, koliko je vama u vašem okruženju važno da imate sugovornike u politici koji vas razumiju, koji su vam po starosnoj dobi i generaciji bliski, i koliko ovako jedan posjet Briselu, Europskom parlamentu, i upoznavanje s djelovanjem i radom naših mlađih zastupnika u Europskom parlamentu može biti poticaj, ali i plodna razmjena za vas osobno i vaše kolegice i kolega u Hrvatskoj? Pa smatram da je to iznimno bitno imati jednu tako mladu osobu koja je generacijski na sličnoj razini, pogotovo stoga jer dolazim iz ruralnog područja, iz srca Slavonije, iz jedne male općine gdje se baziramo zapravo na fondove i projekte koje prijavljujemo na natječaje Europske unije, i tu maksimalno pokušavamo iskoristiti sva moguća sredstva koja su nam na dispoziciji. Smatram da je ovo vrijeme prilika i oni koji se što prije pokažu dobro u tome mogu svoju malu sredinu razviti do jedne više razine koje su, pa i do onih bolje razvijenih područja kao što su Zagreb, Međimurje, Istra ili bilo koja razvijenija općina, grad ili županija na području općine Republike Hrvatske. Dakle, pozvani su mladi itekako da se uključe u takve programe. A pozdravljam još jednom i Dalibora Bišćana, gradonačelnika Hrvatske Kostajnice. Kakva su vaša iskustva i kako vaši sugrađani reagiraju na jednog mladog gradonačelnika kao što ste vi? Evo, hvala na pitanju. Pa evo, prije svega, meni je bila na početku čast i zadovoljstvo da uopće sam dobio od svih naših sugrađana podršku. Tako i taj entuzijazam i dalje ne samo da raste, nego su oni i dalje uključeni, i mislim da je njihov odnos prema meni svakim danom sve bolji, zato što smo u direktnoj komunikaciji i koristimo najnoviji je u današnje vrijeme način komuniciranja, to je preko svih društvenih mreža i preko u svako doba dana. Tako da mogu reći da je moj odnos sa sugrađanima i njihov gledanje na mene kao najmlađeg gradonačelnika u Hrvatskoj je jako pozitivno, zato što imam dovoljno energije da sve ono što oni žele, a oni najviše žele samo da ih se sasluša, uvijek ih se sasluša i pokušavamo zajedno rješavati probleme, a mislim da je to najmanje što možemo učiniti za njih, a kad riješimo problem, njihov problem je za njih najveći, a nama možda bude jedan dan posla samo. Dakle, ključna riječ komunikacija i imati otvoreno uho jedno za druge. Pitanje za Sandu Liviju Madunu. Koje su vaše poruke mladima koji možda razmišljaju angažirati se u politici, javnom životu, općine, grada ili županije, i što zapravo očekujete prije svega od naših mlađih europskih zastupnika iz Hrvatske po pitanju vas mladih?
Evo, kao što često to naglasim, smatram da je izuzetno važno da mladi ljudi osjete tu odgovornost prema društvu i prema sebi i da se iz tog razloga uključe u političko djelovanje. Ali ovdje bih iskoristila trenutak da kažem da mi je izuzetno drago što je gospodin Karlo Ressler izabran za eurozastupnika. To je isključivo rezultat volje, rada i truda. I zapravo je on osoba koja većinu mladih u Republici Hrvatskoj predstavlja. Očekujem da će svoj posao raditi kvalitetno, ali apsolutno ne sumnjam u to, ne sumnjam u njega i njegov tim. Mislim da trebaju staviti naglasak na tome da ostave nekako dobro utaban put sljedećim generacijama, jer ukoliko to ne odrade, negativno će se odraziti na te buduće generacije. Evo. Dakle, odgovornost naglasili ste i nekako Karlo Ressler probija led za ostale mlađe političare ovdje u europskim vodama. I na kraju, gospodine Ressler, koliko su zapravo ovakvi susreti vas, mladih političara iz Hrvatske, prava prigoda podsjetiti se kako i manje zemlje članice Europske unije poput Hrvatske imaju itekako što za ponuditi Europu, a to su hrvatska rješenja i ideje mladih ljudi na lokalnoj, regionalnoj, nacionalnoj i europskoj razini, ne samo zato što Hrvatska za samo nekoliko mjeseci preuzima predsjedanje Europskom unijom. Koja je zapravo vaša poruka mladima koji žele dati svoj doprinos u politici i javnom životu svojeg zavičaja? Isto tako, koja je poruka mladim političarima u Hrvatskoj? Nema nekakvog direktnog čarobnog rješenja, nekakvog čarobne formule, ali za mene to svakako je, što smo i čuli, odgovornost prije svega, obrazovanje. Za mene osobno tu je svakako bitna i obitelj i možda nešto ključno, a to je zapravo i taj preduvjet i jedan optimizam da bez obzira na sve probleme, na sve izazove, mi mladi, naša generacija može mijenjati stvari, mora mijenjati stvari i da smo zato najpoznaniji to učiniti. Kaže Karlo Ressler, hrvatski zastupnik u Europskom parlamentu i domaćin posjeta mladih političara iz Hrvatske Europskom parlamentu u Briselu. Najljepše zahvaljujem na sudjelovanju u emisiji zastupniku Karlu Ressleru i njegovim posjetiteljima i našim gostima danas u studiju, a to su bili u prvom dijelu emisije Ivica Rakošić, zamjenik gradonačelnika Solina, Tomislav Okroša, načelnik općine Dubrava, Sanda Livija Maduna, vijećnica u Slavonskom Brodu, u gradskom vijeću, i to u cijeloj emisiji. A u drugom dijelu emisije gosti su bili Berislav Androš, načelnik općine Sopje, i Dalibor Bišćan, gradonačelnik Hrvatske Kostajnice. Još jednom zahvaljujem na dolasku. U studiju želim svim gostima puno uspjeha u radu u Europskom parlamentu, kao i u gradovima, općinama diljem Hrvatske. I toliko u emisiji iz Srca Europe, iz Brisela. Zahvaljujem na pozornosti i interesu. Ostanite nam vjerni i dalje. Ja sam Alen Legović. Pratite Hrvatsku, pratite Europu, pratite nas iz Srca Europe.